više slavonskih županija seljaci krenuli s mirnim prosvjedima među zahtjevima, sastanak s premijerom, ali i ostavka resornog ministra. Ovo je samo početak, ispitivanje terena. U Županji nezaposlenih 1700, dok su građani pesimistični, gradska vlast vjeruje u bolje sutra i traži rješenja. Na svakom koraku mame na sniženja, jesu li realna? Mislim da baš i nisu uvijek realna. Pa za mene je sniženje nešto što je normalno. Dobro vam večer, poštovani gledatelji, vrijeme za dnevnik Vinkovačke televizije. Kao što su i najavili, seljaci su i učinili. S današnjim danom okupili su se u znak upozorenja, ne želeći nikoga ometati, te mirnim prosvjedima koji su započeli u podne upozoriti na stanje u poljoprivredi. Mirni prosvjedi započeli su u nekoliko slavonskih županija. U Vukovarsko-srijemskoj seljaci su se okupili u blizini graničnog prijelaza Županja Orašje. Problema je bilo već na početku. Neki su došli s traktorom, neki osobnim automobilom, a neki su pak već u dolasku spriječeni te se nisu mogli priključiti ostalima. Slika je ovo s punkta u Županji. Imamo problema bespotrebni sa strane, znači, policijskih službenika i da nas evo jednostavno zapriječava ne samo, znači, što se tiče traktora, nego jednostavno osobnih automobila. Mislim da je to kršenje ljudskih prava i ovom i ovim potezima, ne samo Vukovarsko-srijemske županije, nego svih županija koje budu tako na način policije postupale, jednostavno ćemo se žaliti Europskom sudu, a zna se kojeme. Već užarena agrarna scena za neke seljake ovim potezom dodatno je podgrijana, no ubrzo je pronađen zajednički jezik i svi problemi riješeni su. Na ovaj način samo smo željeli, kažu seljaci, upozoriti na teško stanje u agraru. Odlučni smo i ustrajni u ispunjenju zahtjeva. Mirne prosvjede započeli su na više punktova u nekoliko slavonskih županija. Naučio je seljak na razne nedaće, pa im ni visoke temperature nisu smetale. Ležimo pod prikolicom i tražimo hlad. Sad smo malo raširili ćirado da ne piri, tako imamo vode. Imali su seljaci snage i za šalu, iako su se davno prestali smijati. Ovo sad, ovo stanje koje je, nikud ne vodi. Jako je teško i to nismo očekivali da ćemo tako proći. Mi odavde nećemo otići sigurno dok se to naše ne ispoštivaju uvjeti koje su postavili. Pogledajte, jedna slika govori više od 1000 riječi. Mislim da vam ne moram više ništa pričati, da vam je sve jasno. Prazni smo da ne možemo biti prazni. Priča svih ovih ljudi započinje i završava s pitanjem što će biti sutra u poljoprivredi s obzirom na nagomilane probleme. Neisplata cjelokupnih poticaja, pogodovanje velikima, cijena pšenice. Sve je to poražavajuće i posebno ih ljuti. Stočno brašno je ili ječam stočni skuplje od znači pšenice. U velikim smo mi seljaci problemima, što u principu imamo problema, troškovi su veliki. Gorivo je skupo. Ja bih postavio pitanje sada zašto sada mlina, odnosno zašto naši građani s obzirom na cijenu pšenice koju su mi dobili isplaćena, zašto mlinari ne bi snizili cijenu brašna, zašto ne bi snizili cijenu graha, kruha koja je bila cijena 2004. godine. Ja radim osobno 90 hektara zemlje, skoro 100, to je jadi bijeda ovoga za preživljavanje sada. Niz pitanja postavljaju si seljaci i traže odgovore, kao što su zatražili i od ministra poljoprivrede Tihomira Jakovine da napusti ministarsku funkciju, jer, kako navode, nisu zadovoljni njegovim dosadašnjim radom. Zahtijevaju isplatu cjelokupnog poticaja za 2012. godinu u iznosu kao što je bio dodijeljen 2011. godine. Budući da su upoznati sa stanjem na svjetskom tržištu poljoprivrednih roba i cijenom, seljaci navode da mogu sa sigurnošću reći da su i ove godine na meti trgovačkih lobija kojima je u interesu jedino zarada, dok pri tome nije zaštićen proizvođač i potrošač. Seljaci u priopćenju koje su odaslali medijima zbog svih problema koje su naveli, traže i sastanak s premijerom Zoranom Milanovićem. Što će se dogoditi u sljedećem nastavku ove priče, tek će se vidjeti.
Mjesec dana nakon svečanog ulaska Hrvatske u Europsku uniju stvari se znatno nisu promijenile. Nezaposlenost je i dalje problem broj jedan. I dok vodeći na vlasti ističu kako je potrebno vremena za znatnije promjene, građani na rubu ponora gube strpljenje. Kakvom takvom nastojanju da se situacija ipak neznatno ublaži potpomažu programi za zapošljavanje pripravnika ili popularno zvani za 1600 kuna. Iz grada na Savi ističu kako bi u skorašnje vrijeme ovaj program trebao uz visoko obrazovane kadrove obuhvatiti i srednju strukovnu spremu. Kada je riječ o zaposlenosti, odnosno nezaposlenosti, slika Županje u brojkama otprilike izgleda ovako. Županje 1700 nezaposlenih, otprilike 3000 zaposlenih i 2500 umirovljenika, to je neka socijalna slika. Ono što je prisutno oko nas nije ni obično ni Županju. Toga su svjesni i sami građani nezadovoljni cjelokupnim stanjem u državi. Zanima nas stanje, evo kako vi ocjenjujete u Županju po pitanju zaposlenosti i nezaposlenosti? Katastrofa. Pa teško je vidjeti sami da je teško. Ljudi ne rade, mladi. Malo se otvara radne mjesta. Pa mora biti bolje. Kako ćemo živjeti, tako će biti gore. Nikako, situacija je do kraja loša. Pogotovo za mlade. Ajde, ja sam već u godinama, malo se snalazim, nekako ne. Ali za ove mlade momci to je katastrofa. Gotovo se slabo i žene. Međutim, gradonačelnik tvrdi kako se gradska uprava nije prepustila kolektivnom pesimizmu. U trećem mandatu, iako obojenom krizom, ipak gradonačelnik Miličević ističe kako će učiniti sve što je u njegovoj moći kako bi omogućio priliku za rad ponajprije mladima. Mislim da smo mi bili među prvima koji smo pokrenuli priču oko zapošljavanja pripravnika i moramo se pohvaliti da smo kroz proteklo vrijeme jedno 150-180 mladih ljudi prošlo kroz pripravnički staž. U boljim vremenima grad Županja je sufinancirao dio plaće. Sada koristimo samo mjere za zapošljavanje. Dosadašnje poteze ovakvog tipa pozdravljaju građani. To nije loše. Dobro. To nije loša stvar. Dobro, to će malo će dati povuće mlade i drago mi da to bude. Iz grada ističu kako će u sljedećem razdoblju nastojati ponovno kroz spomenute mjere zaposliti mlade kadrove. Dati im prvu priliku, s tim da ćemo vjerojatno krenuti zapošljavanje pripravnika srednjom spremom. To je dosta obiman posao i dosta zahtjevan. Kriza je kod nas, a kriza je u državi i ne znam da li će biti sredstava. I ja očekujem da ćemo naći prostora i interesa to odraditi. A sve u svrhu zadržavanja mladih obrazovanih kadrova na području Županje. Prvi čovjek grada na Savi ističe kako je uz konkretne projekte najvažnije u ovoj situaciji krize sačuvati optimizam i okrenuti se onom ponuđenom od strane Europske unije. Vrijeme je pred nama. Ja se nadam da ćemo uspjeti neka sredstva povući. Imamo dobra iskustva Poljske države. Dapače, mi smo grad prijatelj sa općinom Biljamice koji su izvukli nemile novce iz europskih fondova. Nezaposlenost unatoč na krilima optimizma i prednosti koje pružaju europski fondovi, grad Županja nastojat će napraviti prijeko potreban zaokret koji bi mogao za mlade no i one nešto starije Županjce donijeti nešto drugačije, bolje sutra. Iako se zaklinjemo u racionalnu potrošnju, te se često znamo pohvaliti kako svaku kunu po nekoliko puta okrenemo u dlanu prije nego krenemo u kupnju, sniženjima, malo tko od nas može odoljeti. Ovo je vrijeme upravo takove kušnje jer obavijesti o sniženjima čitamo na svakom koraku. Kada čovjek ugleda natpis da je za polovicu ili čak 70% snižena odjeća ili pak obuća, malo tko može odoljeti i ne uči, ako ništa drugo, da se informira što je to sniženo. Jesu li ovakovi natpisi zapravo mamac i odličan trgovački trik? Naravno da, jesu, i to veliki mamac. Mamac za kupce, ali često je to onda realna cijena. Pa puno su. To je šarena laža, samo da privuče ljuda. Ništa drugo. Kad vi pogledate da tu ništa ne možete uštediti na kraju. Neki sugrađani ne dijele takvo mišljenje. Sniženja su, kažu, dobra prigoda za obnovu garderobe i povoljniju kupnju. Kupujemo, ako nam trebaju recimo preko ljeta zimske stvari, zašto ne? Ako se može kupiti, da, ali obično kupujemo na sniženju prije odmora ili nešto prije ljetovanja. Kupujemo stvari koje nam trebaju za ljetovanje. I tako, ako se nađe šta zimsko, dobro je došlo. Za mene je sniženje nešto što je normalno i potrebno, jel, na kraju sezone kad se rasprodaje roba. Kupujem, naravno, da više volim kupiti na sniženju nego ovako, ali nije sad baš da čekam sniženje pa idem. Na sniženju
Pa kupim, ali jako rijetko. Jako rijetko. Jel ne može se tako kupovati, već kupiš ono što ti je najpotrebnije. Mirovine su male i onda štaš, moraš preživjeti. Nevolja je natjerala hrvatske građane i naučila kako i na koji način preživjeti, ali i kako razlikovati sniženja. Mislim da baš i nisu uvijek realna. Koliko kupujete? Po potrebi. Ne nasjedam ovako na sniženja. Pa meni je sve preskupo i uz te akcije mislim da je, kad kažu da je na akcijama, da je to prava cijena. Umjetnost je znat kupovati jer često kupimo ono što nam ne treba, a onda se uhvatimo za glavu. Usto treba znati kada ići u kupnju. No ima onih koji si skromnom kupnjom uvesele i uljepšaju dan. Znati i biti umjeren vrlina je koju svakako treba njegovati. No isto tako, ako nam to mogućnosti dozvole, i kupovati. Sve je to život. U nastavku dnevnika slijede ostale vijesti. Povodom 85. obljetnice smrti Stjepana Radića, osnivača Hrvatske seljačke stranke i vođe hrvatskog naroda, u crkvi Svetih Euzebija i Poliona u Vinkovcima sutra 8. kolovoza s početkom u 18.30 služena će biti sveta misa zadušnica. Iz županijske organizacije HSS-a Vukovarsko-srijemske županije pozivaju sve članove HSS-a i štovatelje ovog velikana hrvatske povijesti i svog osnivača da nazoče svetoj misi. Izvješće o radu Gradske knjižnice Otok, prijedlog rebalansa proračuna za ovu godinu sa programima, odluka o usvajanju izvršenja proračuna za razdoblje od 1. siječnja do 30. lipnja, neke su od točaka dnevnoga reda o kojima će riječ biti na sjednici Gradskog vijeća Otoka zakazanoj za sutra u 19 sati. Riječ je o trećoj sjednici Gradskog vijeća nakon konstituiranja. U povodu 48. Vinkovačkih jeseni nastavljaju se susreti s novinarima kako bi se javnost što bolje upoznala s bogatim programom. Sutra će tema biti dječje Vinkovačke jeseni, a na konferenciji za novinare Dario Grčić, koji je na čelu organizacijskog tima Dječjih jeseni, predstavit će ovogodišnju manifestaciju sudionike. Dječje Vinkovačke jeseni ove godine podržat će i humanitarnu akciju Društva Naša djeca grada Vinkovaca, čiji predstavnici će također nazočiti konferenciji za medije. Dječje Vinkovačke jeseni održavaju se 7. i 8. rujna. Dio su manifestacije koje ima posebnu važnost jer upravo one su jamstvo očuvanja bogate kulture i baštine. Vjernici islamske vjeroispovijesti sutra nakon 30 dana ramazanskog posta slave Bajram. U ranim jutarnjim satima u džamiji će se klanjati namaz. Nakon molitve i čestitanja Bajrama, tradicija je da se obiđu i mezari, posljednja počivališta najmilijih. Muslimani slave dva Bajrama, Ramazanski i Kurban Bajram, koji dolazi 70 dana nakon Ramazanskog Bajrama. Za Bajram se priprema bogata trpeza, slanoga i slatkoga jela. Kada je riječ o kolačima, neizostavna je baklava. Odbor za priznanja Vukovarsko-srijemske županije objavio je javni poziv za podnošenje prijedloga za dodjelu priznanja županije. Priznanja županije su počasti, nagrada i povelja. Pozvani su svi pojedinci, pravne osobe ili njihovi organizacijski oblici da podnesu svoje prijedloge za dodjelu priznanja županije. Prijedlozi se podnose do 30. rujna. Počasti se dodjeljuju državnicima, dužnosnicima i istaknutim pojedincima, domaćim i stranim državljanima, inozemnim i međunarodnim organizacijama te pravnim osobama koji su značajno pridonijeli općem napretku i promicanju položaja i ugleda županije ili dali zapažen doprinos razvitku određene djelatnosti i općem napretku županije. Nagrada ili povelja se dodjeljuje za izuzetna ostvarenja na području gospodarske djelatnosti, znanosti i kulture, prosvjete, zdravstva i socijalne skrbi, tehničke kulture, tjelesne kulture i športa, lokalne samouprave, očuvanje i zaštite okoliša, humanitarnog djelovanja, a može se dodijeliti pojedincima, grupama za kolektivna ostvarenja i pravnim osobama. Nagrada za životno djelo dodjeljuje se pojedincima koji žive na području županije ili su na tom području proveli dio života tijekom kojeg su postigli ostvarenja zbog kojih se nagrađuju. Nagrada pojedincu dodjeljuje se u obliku novčane nagrade, a pravnoj osobi u vidu plakete. Povelja se dodjeljuje u vidu svečano oblikovane listine.
Prijedlog za dodjelu priznanja mogu podnijeti pojedinci, pravne osobe i njihovi organizacijski oblici te njihova tijela. Prijedlog za dodjelu priznanja ne mogu dati tijela županije niti političke stranke. Prijedlozi za dodjelu priznanja moraju sadržavati životopis fizičke osobe sa obrazloženjem zasluga zbog kojih se predlaže za dodjelu priznanja, podatke o statusu pravne osobe, pokazatelje njenog poslovanja i djelovanja te obrazloženje postignuća zbog kojih se predlaže za dodjelu priznanja. Uz prijedlog se prilaže dokumentacija koja potvrđuje opravdanost prijedloga, objavljeni radovi, analize, prikazi, kritike, pisanja stručnih i drugih novina, natjecateljski rezultati i slično. U prijedlogu se navodi vrsta priznanja za koju se predlaže pojedinac ili pravna osoba, no prijedlog ne obvezuje odbor glede vrste priznanja koje će predložiti skupštini. Prijedlozi se mogu podnijeti do 30. rujna ove godine na adresu Županijska skupština tajništvo Glagoljaška 27/2 Vinkovci sa naznakom za dodjelu priznanja. Stigli smo do kraja dnevnika. Hvala što ste bili s nama. Ostanite uz program Vinkovačke televizije. Do gledanja.